sad za sad nismo praktički se riješili ovo što se nasliče. Ali znajmit ćemo, znači. Snježana, ajmo, dođite. Snježana, dođite nam bliže. Dođite, svi se pridružite. Gdje nam je tajnica koja će raditi? Gdje nam je tajnica? Ajde. Tu sam. Nažalost, potres je učinio svoje, zgrade više nema i ovo je iza nas privremeni dom petrinjskih obrtnika. Hrvatska obrtnička komora je provela već jednu akciju humanitarnu u kojoj smo donirali 330 tisuća kuna i evo danas smo zaokružili na 490 tisuća kuna i to će biti ukupna vrijednost za kupovinu novog doma hrvatskih obrtnika ovdje u Glini, Petrinji i Topuskom i to me posebno veseli. Ovih 160 tisuća kuna kako bi mogli realizirati financijsku konstrukciju za kupnju nove ili zamjenske zgrade, znači to će puno značiti za obrtnike koji će konačno imati svoj dom, jer kao što znate gore smo imali zgradu koja je potresom uništena, sada je uklonjena. Pitanje je za koliko godina će ta nova zgrada gore biti izgrađena. Tako da se, da se i to zabilježi, neka okay. Se zabilježi i taj dio. Dobro. Uvijek morate skačiti.